ostao nekom dužan dvije kune. Ja se nadam da ne biste. Naravno, i dobro se nadate, naravno da nisam niko ostao dužan. Kolegica je htjela pitati i počela je pitanje sa određenim incidentom. Ja sam osobnog mišljenja da incidenta nije bilo. Međutim, to što sad neki žele napraviti od toga priču i svesti na dvije kune, kriva je poruka. Naravno da nisam ostao dužan, ja sam se i jutros čuo sa vlasnikom kafića, to je neupitno. Međutim, ono na čemu moramo raditi i poraditi je ona slika koju šaljemo prema svijetu, prema našim turistima. Kakav bih bio ministar zdravstva da sam ostao sjediti u tom kafiću sa stranim gostima koji su čak neki od njih imali maske do duše ispod nosa, a da oni konobari koji poslužuju su bez maske. Stoga sam vrlo lijep, pristoj, pokušao zamoliti da se maske stave, međutim, nije moje molbi udovoljeno. Čak da pače, ja se ispričavam, ukoliko je djelatnica imala nekakve zdravstvene tegobe, je stvarno moja isprika njoj. Međutim, imala mi isto tako priliku reći to na licu mjesta, pa to nije napravila. Nadalje, druga njena kolegica također nije nosila masku. Da li i ona ima zdravstvene tegobe? Nećemo sad polemizirati, nisam ja bitan. Nije ni bitno te dvije kune, iako me naravno kod čovjeka boli, jer to nikad ne bih napravio. Bitna je poruka koju šaljem. Tamo su bili gosti koji gledaju našu zemlju kroz takvo postupanje. Želimo poslati poruku sigurnosti, a to možemo najbolje pridržavajući se epidemioloških mjera. Nadalje, jučer tijekom večeri se priča razvijala dalje, pa su neki postavljali pitanje da li uopće djelatnici moraju nositi maske na otvoreno. Međutim, napuci stožera su vrlo jasni. Koliko nekom pričate bliže od 2 metra ili metra i pol, a to morate ukoliko poslužujete goste, ukoliko ih pitate za narudžbu, potrebno je nositi maske. I to koju želimo poslati. I meni će biti drago ako ova priča potencira tu svijest. Ali isto tako kao čovjek, liječnik i aktualni ministar ne mogu pristati da me neko optužuje da nisam platio 2 kune. Jesam. Piće nisam konzumirao, upravo zbog te poruke koju šaljem. Tako da to je ono što vam mogu reći, više ne želim to komentirati osim u ove promotivne sve.